Aș fi salon să-ți-ai dau, aș fi să Ja vjerujem da nema našeg gledatelja, ni velikog ni malog, koji ne zna za Grgu Čvarka. A vi ste ga večeras oživjeli, i to upravo ovdje u Gradskom kazalištu Lutaka Split. Pa kako je izgledalo to oživljavanje? A bilo je predivno. Kao prvo zato jer se radi o predivnom kazalištu u kojem je predivno radit. I onda sve ostale stvari idu same po sebi. Mislili smo da se isplati govoriti o Grgi Čvarku, o tome da u ovom ozbiljnom svijetu zapravo bi svi skupa trebali malo manje ozbiljno shvaćati neke stvari kao što su škola, kao što je život, i to smo htjeli nekako prenijeti publici, pogotovo djeci. S obzirom da je riječ o jako poznatom uratku, je li bilo i nekako teško sve to napraviti? Jeste li cijelo vrijeme razmišljali kako će to ispasti? Hoću li ja to napraviti dobro? Pa, ko prvo, mislim da je poznati naslov dobra stvar u startu, jer nekako mami publiku, i to je dobra stvar za nas, jer znamo da će ljudi htjeti gledat, ali kad ih već namamimo, htjeli smo im ponuditi nešto kvalitetno. Marija Tudor je imala tu sjajnu ideju, znači da će se preko predstave Grga Čvarak zapravo govoriti o nekim ozbiljnim stvarima, da će se ovdje govoriti zapravo o djeci koja imaju određenih poteškoća unutar obrazovnog sustava. To je za mene kao autora jedna jako intrigantna stvar. Kao roditelj, opet s druge strane, nekako poznajem problematiku, budući mi kćer ide u drugi razred, i tu nekako stvari se slažu same od sebe. Treba pročitati pjesmu, ona je vrlo važna, ali treba i svakako pogledati predstavu. Mislim da kazalište samo po sebi uvijek bude neka produžena ruka nastave, u smislu da neke stvari koje se u nastavi o kojima se ne može govoriti, kao i razvijati neke vrijednosti kao što su kritičko mišljenje, kao što je poticaj na individualnost, na otvaranje, na slobodu. To su sve stvari koje djeca nekako preko kazališta uče, i meni je divno da preko kazališta mi zapravo imamo mogućnost reći djeci da je u redu biti slobodan, da je u redu biti drugačiji, da je u redu živjeti svoj život onako kako čovjek negdje, kako dijete samo po sebi osjeća, i to je lijepo prenositi takve poruke, i tako da uživao sam u svakom dijelu procesa i uživao sam gledati izvedbe, uživao sam danas na premijeri, jer mislim da dijelimo neku dobru energiju i mislim da se to nekako mora prenijeti van. Neko bi pomislio, kad već imamo gotov tekst kojeg ekraniziramo, ne treba nikakva dramaturgija, ali u biti ja vjerujem da to baš i nije tako. Treba to prilagoditi ovoj sceni, ovim daskama koje život znače. Pa da, prije svega Grga Čvarak je pjesma, tako da je zaista trebalo dramatizirati, odnosno stvoriti od nje nekakvu priču, stvoriti likove. Kao što vidite, u odnosu na izvornik, ovdje ima puno novih likova i situacija. Evo, tako to je. Ali nastajalo je sve u suradnji sa Darijom od prvog dana i sa Marijom. I svi smo imali nekakve svoje privatne motive, pa tako i ja, kojem također dijete ide u peti razred i borimo se sa također nekakvim razrednim situacijama i vežemo vezice na cipelama, tako da je to sve bilo zaista jako inspirativno za raditi. Ja vjerujem da vi glumci imate predstave u kojim više uživate, u kojim manje uživate, pa jesi li uživao u ovoj? Po onome što smo vidjeli, čini mi se da jesi. Je, svakako. Svakako, bilo je apsolutno gušt raditi tijekom cijelog procesa, na samim probama, pa tako i na predstavama. Kako je biti taj Grga Čvarak, taj poznati lik za kojeg svi znaju? Gledajte, problem je sad u kojoj se dobu kad se Grga Čvarak. Kao mali Grga Čvarak nije lako biti. Kasnije je ku. I onda šta bi recimo rekao djeci koja imaju ovako sličnosti sa Grgom Čvarkom? Samo hrabro. Bilo je već nekoliko izvedbi za školsku djecu, danas je bila premijera, pa onda kakvi su dojmovi? Pa ja bih rekao odlični, u principu morate pitati njih, jer mi
ne možemo biti objektivni, mi smo unutra i sad koliko čujemo, sad ako se koncentriramo posve na svoj zadatak, ne čujemo, a to mi se najčešće i događa. Ali čuje se, valjda dobra predstava i sad danas je bilo izvrsna reakcija, poslije predstave, to sam bio otvorio oči kad sam se probudio, poslije svega stvarno je bilo velik pljesak i možda najveći koji sam doživio u svojoj karijeri. Nola, kako se tebi svidjela predstava i što ti je onako bilo posebno interesantno? Meni je bilo super kad je Pustolov došao u razred i kada je pokazao lastavicu i kada se začulo kada je iz Grgine torbe lastavice i na kraju kada su svi zajedno lovili muhe. A kako ti se sviđa ovaj naš Grga Čvarak? Pa, draža mi je verzija Grga Čvarka kad je dobar i kad bi svakom srce da, nego kad bi se svukom poklao. Pa predstava je bila super, najviše mi se svidjelo ono na kraju kad su svi zavoljeli Grgu Čvarka. Predstava mi se jako svidjela, svidjelo mi se kako je došao Pustolov i nije mi se baš svidjelo kad su se učenici dobacivali sa Grginom torbom. Sudeći po onome što smo čuli od aktera ove predstave, ali i reakcije djece, od večeras imamo još jedan hit u gradskom kazalištu Lutaka Split. Da, evo, vjerovali smo u ovu predstavu od početka rada na njoj, od same ideje, dakle preko procesa koji je bio nevjerojatno dobar, kvalitetan, tekao je... Pa rekla bih glatko, nikad ne ide sve glatko, ali ovo je zaista evo, bila nekakva sinergija, ideja, energije, kreativnosti svih autora i našeg ansambla. Na predpremjernim izvedbama smo vidjeli već kako djeca reagiraju i da imamo predstavu kakvu smo željeli, koja je zaista, evo, zahvaljujući kapetanu Dariju Harjačeku, i nadmašila naša očekivanja, ali opet nas je, moram reći, ganuo ovaj dugotrajan pljesak na kraju izvedbe. Ono što će svakako isto nadmašiti sva naša očekivanja, mali Marulić koji nas očekuje za 10 dana. Mi smo već u pripremama, dakle 11. po redu, festival Mali Marulić starta 9. travnja i završava 13. travnja. Ove godine čak jedan dan duže, inače traje 4 dana, ali je velika konkurencija, dakle puno je predstava u selekciji što nas posebno raduje, dakle to znači da su kazališta ove godine producirala predstave prema hrvatskim autorima i selektorica Ana Prolić napravila je zbilja sjajnu selekciju koja veselimo se ugostiti te ansamble i predstave ovdje na našoj pozornici i na pozornici kazališta mladih. I umjesto da sad odahnete, kao najveći posao je iza mene, u principu pravi posao tek dolazi jer upravo vi odabirete predstave za malog Marulića. Kako je to raditi? Vjerujem, jako, jako teško. Pa ja sam sad već odahnula, što se toga tiče, su predstave odgledane i izabrane. Sada je nekakav taj teret na žiriju i zapravo na izvođačima. Pa bilo je dosta izazovno. Zahvalna sam Mariji što me pozvala na taj vrlo odgovoran posao, budući da ja i pišem i režiram. Znam koliko to znači i za cijelu ekipu i za predstavu, a opet koliko je tu iz pozicije izbornika koliko je teško odvagnuti sve elemente i zapravo izabrati nekoga. I onda se prepituješ da li je to sve pravedno, da li je to 100% sve kako treba. Uvijek tu sad postoji nekakva vaga, ali prijavljeno je bilo jako puno tekstova, odnosno predstava, što govori o tome da je produkcija iznimno bogata i to utemeljena na hrvatskim dramskim tekstovima. I evo, na kraju su se iskristalizirali 10 naslova, što je zapravo jedan vrlo velik broj. Pri tome, 3 naslova su iz Splita. Drugi dolaze. Ja se nadam da će žiri biti i publika zadovoljan tim izborom i opet iz toga izabrati najbolje. Kako školu želi svako djete, u kojeg kada zakon, u kjelete,